Uzgoj tikvi, tikvica, dinja i krastavaca može se pretvoriti u beskrajno iščekivanje plodova koje nikako ubrati. Sve ste napravili baš kako treba. Posijali, pognojili, malčirali, redovno zalijevate, no tikvice ili krastavci samo cvjetaju, a mali plodovi prije nego što se razviju istruhnu i nestanu. Znate li da ovo povrće ima muške i ženske cvjetove? Ženski cvjetovi daju plod i ako nisu uopšte ili nedovoljno oprašeni, taj će plod propasti. Tada je vrijeme da uzmete stvari u svoje ruke. Ukoliko se tikvice uzgajaju na otvorenom, potrebno je paziti da imaju dovoljno količine sunčeve svjetlosti i da su zaštićene od vjetra. Tikvice vole toplinu, te je uzgoj u stakleniku ili plasteniku za njih veoma povoljan. S obzirom na to da se može kontrolirati temperatura, mogu se zasijati ili posaditi i kasnije. Također, važno je kontrolirati vlažnost i održavati je konstantnom, ali ne pretjeranom da korijen ne bi istrunuo. Tlo na kojem se sadi tikvica mora biti dobro pripremljeno kako bi dobili zadovoljavajući ishod. Tikvica crpi puno vode, ali je konstantna vlažnost može uništiti. Zato je važno da je tlo vodopropusno i dobro razrahljeno. Tikvica voli rahlu i humusnu zemlju. Iako može preživjeti u težim uslovima, ipak zbog kvalitete ploda potrebno ju je posaditi u kvalitetnu i dobro pognojenu zemlju. Treba izbjegavati glinena tla i nepropusna, jer zadržavanjem vode može doći do propadanja i truljenja korijena. Najbolje uspijeva na ravnim gredicama. Tlo je potrebno dobro usitniti prije sadnje, pogotovo za komercijalnu proizvodnju. Uzgoj tikvice nije posebno težak, ali potrebno je pripaziti na neke korake kako bi dobili plodove koje želimo. Posebnu pozornost kod uzgoja tikvice treba da se pridoda zalijevanju. Tikvice se moraju stalno navodnjavati zbog velike potražnje za vodom. Ipak, mora se koristiti kišnica ili odstajala voda. Važno je da se zalijevanje radi odozdo i da se ne prskaju listovi jer se tako biljka čuva od bolesti i nekih nametnika. Također, važno je da se nikad ne ostavi više dana u sušnom razdoblju jer tako prestaje sa rastom i razvojem. Posljednjih dana puno je pitanja zašto dolazi do truleži plodova tikvica. Naime, trulež se može pojaviti na svim dijelovima biljke od korijena do lista i ploda. Radi se o gljivicama koje se razmnožavaju za vrijeme hladnog i vlažnog vremena. Dolazi do gnječanja i omekšavanja biljke te do propadanja listova i plodova. Posebno se to vidi na plodu koji truli i smrdi. S obzirom da je posljednjih dana bilo dosta kiše i temperaturnih oscilacija, trulež je nažalost neizbježna pojava u takvim uslovima. A razlog propadanja plodova tikvice i truljenje dok su plodovi još mali može biti uzrokovana i nepravovremenom oplodnjom. Upravo muški cvjetovi koji nemaju ploda prvi procvjetaju, dok ženski na kojima se razvija plod procvjetaju kasnije. Razlikovati ih je jako jednostavno. Muški cvjetovi su na dugim uskim stapkama, dok ženski već i prije cvjetanja imaju zadebljanje koje liči na plod, koji će se razviti nakon oplodnje.
Muške i ženske cvjetove razlikovat ćete tako što muški cvijet izrasta na tankim stapkama te ima dugačak prašnik, ovako kao ovdje što je prikazano. A ženski cvijet nalazi se na vrhu deblje stapke, odnosno na vrhu budućeg ploda, te se po tučku razlikuje od muškog, kao ovaj ovdje gdje se već razvio jedan plod na kojem se vidi da je oprašen. Tu će se cvijet usušiti, a plod će se nastaviti razvijeti. Ukoliko ne dođe do pravovremenog oprašivanja cvijeta gdje se već razvio mali plod, taj plod će propasti, osušiti se. Nedostatak vjetra, bumbara, pčela i drugih insekata može biti uzrok zašto ženski cvjetovi propadaju, jer jednostavno nisu oprašeni. Pa pomozite i njima i sebi radeći mehaničku oplodnju. Oprašivanje možete izvršiti mekim kistom. Prvo ga natopite sa peludi s prašnika muškog cvijeta pa prenesete na tučak ženskog cvijeta i napravite to nekoliko puta. Također možete otkinuti ovaj muški cvijet, maknuti vanjske latice i prisloniti prašnik sa peludi na tučak ženskog cvijeta. Ovo trebate raditi rano ujutro kada cvjetovi otvaraju svoje latice. Tikvice su karakteristične i po tome što se jako ukrštaju, a glavni krivac za to su pčele i ostali insekti koji ih oprašuju. Zato se preporučuje sve vrste tikvica saditi što dalje jedne od drugih. A ako želite skupiti sjeme i želite biti sigurni da neće doći do ukrštanja, najbolje je da sami oprašujete tikvice. Dakle, odaberite muški i ženski cvijet prije nego procvjetaju i to rano ujutro. Čim se otvore, otkinite muški cvijet, maknite spoljne latice koje vam smetaju i prašnicima muškog cvijeta protrljajte tučak ženskog cvijeta. Dakle, prenesete polen sa muškog cvijeta na ženski i tako ga oplodite. Da bi bili sigurni da taj cvijet naknadno neće više biti oprašen nekom drugom vrstom, uzmite malo tankog kanapa ili gumicu i lagano zavežite cvijet, odnosno njegove latice. On će kasnije da otpadne, a vi ste sigurni da je tikva oprašena upravo onom vrstom kojom ste željeli. Dakle, ono što možemo zaključiti je da ukoliko ne dođe do oplodnje kod cvijeta, tikve ili krastavca, ne razvija se plod, nego ženski cvijet i plod u nastanku propada, gnjili ili se suši, te se slabo zameću novi plodovi. Probajte sami oprašivati cvjetove. Pored toga, tikvicama, a posebno krastavcima koji imaju plitak korijen, dajte dovoljno vode, no ne zaboravite pravila zalijevanja koje smo naveli. No, ipak postoji jedna metoda kojom možete potaknuti razvoj ženskih cvjetova, ukoliko imate nedostatak istih. Želite li što prije i što više ženskih cvjetova na vašim tikvicama, a onda i plodova, tada vriježu tikve ili krastavca jednostavno skratite kada dosegne dužinu od 45 cm. Tada će biljka pustiti izdanke sa strane koji će dati ženske cvjetove. Ova pojava se ponekad događa uglavnom u ekstremnim vremenskim uslovima. Ako plod propada prije nego je ženski cvijet procvao, to je radi toga što ili biljka nema dovoljno vode ili zbog ekstremnih vrućina. Također se događa da biljka ne razvija muške i ženske cvjetove u isto vrijeme, pa iz tog razloga oplodnja izostaje. Ili budu samo ženski cvjetovi koji se formiraju u plod, ali zbog izostanka oplodnje suše se, trunu i opadaju. Također može da se desi da imate samo muške cvjetove.
Zbog toga je dobro posaditi više biljaka jednu do druge kako bi se međusobno oprašivale. Na jednoj može biti više muških, a na drugoj više ženskih cvjetova, pa će međusobno da se razmnožavaju. Samo je bitno da budu tikvice iste sorte. A ako vam cvjetaju samo muški cvjetovi i još nema na pomolu ženskih, te muške cvjetove možete pobrati i iskoristiti. Naime, možete ih pohovati i pržiti. Kao takvi, oni važe za jednu lijepu poslasticu i ima mnogo recepata kako ih pripremiti. Mi smo, kao što vidite, lagano krenuli sa berbom raznih plodova. Tikvice su sada najljepše i mogu se pripremiti na razne načine. Berba salate je također u toku, a tu je i druga tura rotkvice koja je već narasla i savršeno se uklapa sa zelenom salatom. A mrkvu ovako mladu obožavaju djeca koja ju ne mogu dočekati, pa će ovako svježa za čas da nestane. A vama, dragi naši, sretno sa oprašivanjem, branjem i uživanjem u plodovima.